Dobar dan. Evo kuhinje Slijepog samuraja. Danas ćemo pripremiti pečene paprike sa pilećim hrenovkama bez olitka. Dodat ćemo vrhnju i malo svih tih začina i da vidite kako to izgleda kad kuha slijepa osoba, to je naš slijepi samuraj, odnosno ja. Hvala vam svima na podršci. Morate biti odgovorni u skladu sa zajednicom i društvom gdje živite i da to fino ekološki sve razvrstate. Po osjećaju i mirisu, to je to. Gotovo.
šta fino miriši. Predivno. Ručak je gotov. Nije bitno da li čovjek vidi ili ne vidi. Bitno da se snalazi, a samo sa srcem dobro vidi. Ja vjerujem da je jako ukusno. Savršeno je.